Lipanjske dane amaterskog stvaralaštva u Pleternici i ove godine otvorila je manifestacija koju već 26 godina oblikuju oni najmlađi, dječji tamburaški festival Cvjetići glazbe. Iako mladi, izvođači već imaju iskustva na pozornici. Lani Bobek ovo nije prvi nastup na Cvjetićima glazbe, a natjecala se i na šou Zvijezdice. Na Cvjetićima glazbi zabavno. Volim tamburašku glazbu i jako, ima jako veselih i to mi je zanimljivo. Kakva je tvoja pjesma danas? Vesela, zove se Pjevačica i frizerka. Zašto taj naziv? Zato što kad narastem želim biti pjevačica i frizerka. Na festivalu je već nastupila i Lana Baketarić, kojoj je glazba u genima. Bila sam opuštena, pjevala sam to, volim raditi i nisam imala tremu. Tata mi je pisao pjesmu, radi se o šljivi. Nastupala sam na Cvjetićima glazbe 3 godine, idem u katoličku osnovnu školu u Požegi i pjevam u zboru. I pjevam u zboru u glazbenoj školi u Požegi. Tata isto pjeva, brat i sestra pjevaju i sviraju i vjerojatno je genetski. Jedini je ovo dječji tamburaški festival u Republici Hrvatskoj i zbog toga mu pripada važno mjesto na karti kulturnih događanja ne samo u Požeško-slavonskoj županiji, nego i šire. Po Lipanju u Pleternici opet otvaraju djeca sa dječjim tamburaškim festivalom Cvjetići glazbe, prvim i jedinim tamburaškim dječjim festivalom u Republici Hrvatskoj. Ja sam izuzetno ponosna da nakon 9 godina možemo reći da ponovno imamo autorsku večer, što konkretno znači da večeras ovdje imamo 9 pjesama koje se po prvi puta izvode, koje će izvesti djeca, a vidjet ćemo tko će biti najbolji. Na prvoj večeri festivala nastupilo je 15 izvođača koji su interpretirali poznate tamburaške skladbe uz Cvjetni bend, a drugu večer 9 izvođača otpjevalo svoje autorske skladbe objavljene na nosaču zvuka. Meni je izuzetno drago što je taj zapravo CD nekako dječji, a teme su Slavonija, imamo nešto o rodi, imamo nešto o šljivi, imamo o nesretnoj ljubavi, imamo o bakinim pričama. Dakle, zbilja je raznoliko i pjesme koje su nešto ozbiljnije, 2-3, ali uglavnom su druge baš za djecu i nadam se da će se rado pjevati. Nakon 9 godina na festival je ponovno vraćena večer autorskih pjesama. Do sad je bila praksa do 2009. godine da su pjesme financirali roditelji. I onda je došla gospodarska kriza, roditelji sami nisu mogli, isto tako i proračunska sredstva su bila skromna, no međutim, evo, poboljšanjem i gospodarske situacije i proračunskih sredstava odlučili smo vratiti autorsku večer, ali na način da sve tekstove, svu glazbu, sav aranžman, snimanje pjesama u studiju i izdavanje CD-a na sebe preuzme grad Pleternica, a da najbolji izvođači, odnosno oni koji su najbolji na audiciji, dobiju svoju autorsku pjesmu. Uvod je ovu Lipanj boga događajima u Pleternici. Već sljedeće subote, tradicionalno fišijada u Pleternici. Igramo i sa Nigerijom tu večer, pa ćemo imati video zid, direktan prijenos, dakle u 9 sati. Nedjelja je rezervirana za smotru folklora, a onda onaj tjedan iza, opet ponosni topot konja na našem hipodromu, međunarodni konjički turnir. Program festivala otvorile su i ove godine pleterničke mažbetinje svojom plesnom točkom.